prvi put da se prvenstvo igra u jesenjem dijelu sezone, tako da ne mogu konkretno reći kakva su moja očekivanja. Vjerujem da će utakmice biti atraktivnije, igrači će biti u optimalnoj formi jer je prvenstvo počelo prije 4 mjeseca, što nije nekada bio slučaj kada se prvenstvo igralo na kraju sezone i kada su svi igrači bili umorni. Očekujem dakle dobre utakmice, mnogo golova i nadam se što manje povrijeda, jer odmah nakon završetka svjetskog prvenstva nastavljaju se prvenstva u svim zemljama. Nisam planirao ići s obzirom na to da ću ostati sa klubom kako bi se što bolje pripremio za nastavak sezone, a slobodne dane koje budem imao želim provesti sa svojom porodicom. Naravno, ukoliko uspijem, volio bi doći na neku od utakmica. Pratio sam kako su tekle pripreme za svjetsko prvenstvo u Kataru i prema izvještajima vidim da je sve na vrhunskom nivou. Ono čemu se ja nadam jeste da će nakon prvenstva isključivo biti priče samo o dobrim potezima, atraktivnim golovima, odnosno fudbalu, jer zbog toga svi dolaze u Katar. Zbog fudbala su se zaustavljali svjetski ratovi, jer fudbal je uvijek nosio jednu poruku mira. Cijeli svijet sa nestrpljenjem očekuje da lopta krene sa centra u Kataru, tako da vjerujem da će sve reprezentacije, organizatori, ali i svi mi iz svijeta fudbala još jednom poslati poruku mira za sve. Svjetsko prvenstvo u Kataru će biti jedno od najgledanijih ikada, pretpostavljam, pa je jako bitno da se sa ovog svjetskog prvenstva pošalje još jedan apel prema svima da je mir jedina ispravna opcija, bilo gdje u svijetu. Neka uživaju u izvrsnom fudbalu i da na fer i sportski način bodre sve reprezentacije. Žao mi je što Bosna i Hercegovina nije uspjela da se plasira na ovo svjetsko prvenstvo, jer znamo koliko smo uživali u Brazilu, ali daćemo sve od sebe da u budućnosti ponovo dohvatimo jedno veliko takmičenje, jer naši navijači to definitivno zaslužuju. Zaslužuju da na velikim takmičenjima navijaju za svoju zemlju.